dok se zimski blagdani ubrzano bliže, sa sjevernog pola loša vijest nam stiže. Kažu da djed Božićnjak u očaju gleda, kako svuda oko njega ponestaje snijega. Od briga je izgubio 20 kila, a i brada mu je slabija nego što je bila. Umjesto da pisma pred špaheran čita, cijele dane zamišljena uokolo skita. Noćima pak ne može niti oka sklopit, u strahu da će se jutro sav snijeg otopit. I s ostalom ekipom stvari loše stoje, vilenjaci se odjednom pojačano znoje. Kako se često moraju odmarati u hladu, proizvodnja igračaka u velikom je padu. I sada mi ne pozna se dobro te vrućine, pa se jarni djedica još i za njih brine. Hoće li sve te klimatske probleme ipak stići donijeti darove na vrijeme? Ovim putem predlažem u njegovo ime hitno spašavanje leda i polarne zime.